Suparnika Sutjeske iz Nikšića, vidjet ćemo kako će to izgledati na ovom glavnom nogometnom terenu, etno selo Stanišić, odnosno etno selo koji, ajmo reći, je glavni s obzirom na one, ajmo reći, derbije koji se odigravaju ovdje ispred oka kamere. Ostali tereni, Velika Obarska, Janja i Johovac, isto tako su, što se tiče današnjeg dana, bili ispunjeni sa nogometnim utakmicama. Nogometni klub Rijeka sa Zdravkom Šimićem, sastav koji će izvesti, dobili smo službeni popis: Pandur, Hadžisaku, Nekić, Nikšić, Bošnjaković, Vuk, Bušnja, Petrović, Mohorovičić, Mitrović i Kuki. To je sastav sa rezervama: Jurišićem, Orbanjićem, Dubasom, Smolčićem, Šegonom, Matuljom i Matoševićem. Kod Sutjeske: Mićanović, Vlahović, Lalatović, Babić, Mićunović, Božović, očito braća Božović, Zurovac, Drašković, Toljić i Vlahović. Rezerve: Hehazić, Vuković, Šofranac, Dubljević, Babić, Mirković i Bulajić. Dragan Mijanović i Slaviša Mirković su voditelji ili glavni treneri, dvojac koji vodi ekipu Sutjeske. Kažem, osmi susret prvoga dana, bilo je uzbudljivo, bilo je utakmica koje su potpuno neizvjesne, kompetitivne bile, ali bilo je utakmica sa jednosmjernim ulicama, odnosno jednosmjernim cestama, kako volimo reći. Elvedin Topuzović je glavni sudac ovoga dvoboja, Arnel Novalić i Mirza Čejvanović, njegovi pomoćnici. Četvrti sudac Čedomir Vičić, pa ćemo uživati definitivno u ovom posljednjem dvoboju današnjeg dana. Da kako nogometnih akcija će biti i sljedeće dane. Radi se o tome da su klubovi raspoređeni u četiri skupine po četiri momčadi. Ono što vjerojatno znate, eto, dok ćete dobiti popis ovih igrača koje sam spomenuo malo prije, i da prvi iz skupine ide u dan polufinala. Samo prvi, znači, prolazi dalje. Ako su dva ili tri kluba poravnata po broju bodova, onda se gleda gole razlika, odnosno međusobni skor. Ako su i tu poravnati, onda se gleda gole razlika. Ako je to identično, onda se gleda ko je zabio više pogodaka, a ako je i to, onda će biti ždrijebom odlučeno tko će u polufinale. Križaju se skupine A i C i B i D. Nama je interesantno da kako četiri momčadi iz Hrvatske uz Dinamo iz Zagreba, Zagreb iz Zagreba, da kako tu je i Rijeka i nogometni klub Osijek su pristali na ovaj turnir 16. Turnir koji je, eto, od ove godine u službenom kalendaru UEFA i UNICEF-a. Definitivno potvrda onoga dobroga što se radi. Začetnik ove organizacije je Savo Milošević, dobro poznati srpski reprezentativac koji je rođen ovdje u Bijeljini i koji je to počeo prije 3 godine, 2014. odnosno ta prva sezona 2014. znači prije 2 godine, ali tada je bio prvi turnir sa turnirom u 14. a već od sljedeće sezone 2015. u 16. igrači do 16 godina nastupaju na ovome turniru u definitivno prekrasnom sportskom kulturološkom kompleksu. Etno selo Stanišić pored same Bijeljine, znači sjeveroistok Bosne i Hercegovine, sa ovim definitivno fantastičnim uvjetima, kako kažu treneri i igrači. Pregršt je poznatih lica sa prostora bivše Jugoslavije. Ovdje prate se da kako ovi mladi potentni igrači, budućnost nogometa sa ovih prostora, i tu je stvarno za vidjeti stvarno talentirane momke. Eto, možemo se mi pohvaliti da smo imali da kako pobjednika u prvom izdanju, da je Dinamo iz Zagreba slavio protiv OFK-a Beograda sa 3-1, gdje smo imali igrača, najboljeg igrača turnira, Davida Čalinu iz Dinama, najboljeg golmana Dominika Kotarskog, da je tada Daniel Erbežnik vodio mlade momke iz u plavim dresovima, da je Filip Tomašković, Alen Dejanović i Antonio Marin su bili strijelci tih pogodaka za veliku pobjedu protiv OFK-a Beograda, koji je poveo sa 1-0, ali to su naši mladići okrenuli i ostvarili jedan krasan uspjeh. Utakmica je počela, mi ćemo spomenuti današnje dvoboje. Dinamo i Olimpija su otvorili sa neodlučenim rezultatom 1-1, Osijek i Sarajevo isto tako 1-1, Vojvodina, prošlogodišnji finalista, Vojvodina je slavila protiv Veleža sa uvjerljivih 4-1, a onda još uvjerljivija partija Crvene zvezde, pak pobjednika iz 2015. Ovdje je bila vrlo opasna situacija, ali eto, riješio to vratar Rijeke sa dobrim istrčavanjem Ivor Pandur. Bravo!
Spomenuću znači tu ostale te rezultate kako sam krenuo, znači Crvena zvezda Budućnost 6-0 i onda Zagreb Željezničar neodlučena partija 1-1, da je i onda jedna u isto vrijeme utakmica OFK Beograda i Sloboda iz Tuzle koja je završila sa najuvjerljivijom partijom čak 8-1, gdje smo dobili hat-trick vodećeg strelca ovogodišnjeg turnira sa 3 pogotka. Reći ću samo da je eto prošle sezone Stevan Joveljić iz Crvene zvezde sa 4 pogotka bio najbolji strelac turnira, a danas je već Glišić iz OFK Beograda zabio 3 pogotka u toj pobjedi visokoj, da kako sa 8-1 OFK Beograd je slavio protiv Slobode. Partizan i Vardar 3-1, Partizan je bio isto tako dominantan, rezultatski itekako zadovoljan, već je ovdje ponuđeno jedno ispucavanje lopte igrača Rijeke, ne baš kontrolirano bi rekao u ovom trenutku, ali u svakom slučaju nogometne partije koje se igraju dva puta po 30 minuta i gdje eto, kroz tri dana sve ove ekipe koje ćemo vidjeti u prvom danu, kroz tri dana odigrat će sva troja, svoja tri susreta, onda oni koji zasluže prolaz da kako igrat će onaj četvrti i peti. Još jedna dubinska okomita lopta upućena, koliko sam uspio vidjeti, prema Vlahoviću, igraču Sutjeske, ali opet je vratar Ivor Pandur iz Rijeke odlično reagirao i strčao u taj prostor, a onda će ovdje pokušati ovaj dvojac središnjih braniča Rijeke iznijeti tu loptu. Uspjeli jesu, samo predali igrači Rijeke, opet igračima u plavim dresovima, za ovo pomalo nespretno ispucavanje koje je završilo, vidjeli smo gdje. Zdravko Šimić, trener mladića do 16 godina Hrvatskog nogometnog kluba, je trenutno dvije najstabilnije ekipe u hrvatskom nogometu, kada bi gledali prvenstvo, seniorsko prvenstvo, da kako profesionalce. Divno i Rijeka u velikom iskoraku s obzirom na ostale koji muku muče uglavnom sa financijama, nažalost, ali nadamo se da će se to sve posložiti i da su ovdje zapravo prilike i dobri počeci za ova mladost, malo po malo iz tih mladih omladinskih škola stječe takvo iskustvo da pogotovo u ovakvom natjecateljskom ritmu, žestokom ritmu, definitivno sa 16 klubova sa ovih prostora koji se eto bore za titulu. Dragan Mijanović, trener Sutjeske iz Nikšića, Ovo je inače susret u grupi D, gdje je upravo OFK Beograd, kako sam rekao, imao najuvjerljiviju partiju danas sa 8-1 slavio protiv Slobode iz Tuzle i oni su dakako vodeći na tablici. I pobjednik iz ovoga dvoboja, ako bude pobjednika, sigurno neće biti prvi na tablici s obzirom na gole razliku od tih 8-1, što je onako pomalo nestvarno, ali nije i nemoguće. Ovdje će biti prekršaj, kaže glavni sudac Elvedin Topuzović, koji je pokazao loptu za Rijeku, ali opet Rijeka nakon dodira dva predaje samo igračima Sutjeske. Dinamo je zabio pogodak u 61. minuti. Jedna dobra partija sa konkretnim završnicama, ali ne onim gdje se računaju pogoci, odnosno gdje se broje pogoci, nažalost, ali poništio je Mihaljević taj gol Jakupovića iz Olimpije. Slovenci su prvi puta na ovome turniru. Jakupović je zabio 21. Mihaljević je u 60+1 zabio taj pogodak za ne slavlja, ali definitivno ipak onu bolju kalkulaciju za prolazak skupine. Inače, Dinamo je osvajač prvog turnira 2014. Prošle godine su bili polufinalisti, opet su prošli skupinu, ali izgubili su Crvene zvezde u polufinalu sa 0-1. A Crvena zvezda je dobila Vojvodinu koja je svladala Partizana u polufinalu sa 1-0, onda je Zvezda dobila Vojvodinu sa 1-0, onaj nepopularan rezultat od samo jednog pogotka, ali opet dovoljan da se uzme titula pobjednika. Nekako igrači u plavim dresovima pokušavaju kontrolirati ovu nogometnu partiju za sada za uvod, ovih 6 minuta. Krasno pripremljeni tereni, to su sve pohvale organizatorima i Savu Miloševiću za opće ideju ovakvog turnira koja
koju je službeno i potvrdio. Vidjeli smo ta velika imena nogometa s ovih prostora, koji uz Predraga Mijatovića, koji je službeno potvrdio da je jednostavno oduševljen sa ovakvom idejom. Šaba Nađović isto tako. Dževat Prekazi, Tomislav Bringel iz nogometnog kluba Osijek isto tako, jednostavno svi su oduševljeni sa organizacijom i terminom pogotovo ovoga turnira. Da vidimo ovaj pokušaj Rijeke, dobro otvaranje, moglo je biti opasno, šut izvana, ali evo pogotka, krasno, krasno, golman je negdje, rekao bi onako, tražio svoje mjesto pod suncem, ali ovo je iskoristio igrač Rijeke i prekrasno prebacio sve igrače i svoje i suparničke da bi pogodio mrežu i proslavio definitivno pogodak, po meni iznenađenja. Vidjeli smo i okom kamere da jednostavno nije najbolje ispraćen ovaj pokušaj, ali prebačena lopta, da vidimo još jedan put, ovdje se tražio, nismo vidjeli ko je uspio, tražio se Petrović sa brojem 9, Tomo Horovičić, kapetan Rijeke, kako sada sugerira režiser. Ali u svakom slučaju Rijeka može biti zadovoljna s obzirom na ovaj pritisak Sutjeske, koja je malo više kontrolirala loptu, ali eto, jednostavno iz ove odlične ideje mladog igrača Rijeke i da kako nogometnog umijeća i talenta pretvorila se ova priča u odličnu završnicu i pogodak u 7. minuti. Toljić se ovdje uspio izvrsno snaći, dati loptu Zurovcu, Zurovac to šalje pak na desnu stranu, stiglo je do Lalatovića, ovo je samo predaje do Božovića. Hadži Sako je nije dozvolio prolaz ovdje lopte, krasno je počistio i ovu situaciju. Eto, još službeno nismo dobili podatak ko je zabio ovaj pogodak, nismo uspjeli vidjeti taj broj na dresu u toj situaciji, tko se uspio krasno snaći i lovati sve igrače, da kako i golmana, što je radio malo Mićanović u tom prostoru skroz napred, to je pitanje. Najvjerojatnije je išao prema onoj okomitoj lopti upućenoj prema Petroviću, pa ga je prevarila. Ovdje dobar prolaz Kukija, ne Mitrovića, ovo je Mitrović, ispričavam se, krasno je istrčao Mitrović ovu desnu stranu, međutim nije dozvolio Lalatović ovdje prolaz lopte i Mitrovića da bi centrirao. Kući je pogodio, da, definitivno, znači sa brojem 14 igrač u 14. minuti, sretna 14-ica. Ovo vodstvo koje Rijeka uživa u ovim trenucima. Bušnja ostavio ovdje loptu za svoga suigrača, za Bošnjakovića koji će to ubaciti. Traži se tamo Mitrović, ali prebačeno u 16 metara. Ovdje je mogao malo Bušnja više požuriti, dati malo elana na ovu loptu, pretvoriti ovu opasnu situaciju. Ovako Rijeka je pomaknuta ponovo na onaj početak polovice napada. Evo, vidjeli smo kako je Efe dobila ova lopta, da li je opet vjetrovito u Etnoselu Stanišić, to je pitanje. Nama ne izgleda tako, evo nešto pristiglih i Partizanovih mladića koji dolaze ovdje na tribinu vidjeti što se dešava sa ovom utakmicom i kakav je razvoj situacije.
malo slobodnija, sve više zapravo slobodnija igra Rijeke. Mohorovičić vraća to do Nekića, Nekić ovako prebacuje, traži se tamo rastrčali Mitrović, sada ne, ovo je na drugoj strani kući, očito Mitrović je na ovoj desnoj više. Moramo da kako pohvatati sve pozicije tih mladića koje veliku većinu njih zapravo vidimo po prvi puta u ovakvim nastupima i da kako da je to prilika stvarno uživati, pogotovo ako nisu iz vašega grada, uživati u budućnosti hrvatskog nogometa. Zatvorio i Nikšić ovdje stranu, Nikšić sa loptom, ali uspješniji ovoga puta igrač Sutjeske, to je Vlahović bio u pitanju, Vlahović, ali požrtvovno Mohorovičić ovdje u bloku i zaustavio zapravo ovu opasnu situaciju, da vidimo što će Ivor Pandur, od koga će uspjeti pronaći, hoće na ovoj strani. Malo previše je htio sa loptom, ovdje Vuk kroz jednog, dva, pa i tri igrača, očito nije išlo, onaj treći ga je zaustavio. Ovdje odmah Nekić u bloku, vrlo dobro stoji Nekić, Hadži Sako drži njegova leđa i ovaj dvojac uspješno zatvara i lijevu stranu, 13. minuta dvoboja. Mislim da sam spomenuo u 14. minuti pogodak, ispričavam se, da kako da je pogodak od igrača s brojem 14 Kučija u 7. minuti, a ne u 14. kao što sam prvotno rekao, pa bi se ispričao da kako, 7. minuta je bila u pitanju. Ovdje Sutjeska prijeti, da vidimo ovu kombinaciju, ali na svojem bližem kutu dobro zatvara je ovu situaciju Ivor Pandur. Malo nezadovoljan sa svojim igračima posljednje linije, sa svojim braničima, što su uopće dozvolili očito ovako, da, puno slobodnog prostora je ovdje, kao što smo vidjeli. Imao je igrač Drašković sa brojem, ovdje ostaje jedan igrač ležati na travi, igrač Rijeke, da vidimo da li je sve u redu sa Petrovićem, očito da je, tamo Mitrović gura za Kučija. Mitrović dobiva ovu povratnu loptu, Krasna, Varpebić, kazneni udarac. Kazneni udarac, krasna kombinacija, dva igrača Rijeke pretvorena, eto, i u žuti karton za kapetana momčadi Sutjeske. Jednostavno, Anto Babić nije znao kako zaustaviti ovaj dobar prodor Rijeke i potegnuo je za, u ovom slučaju, najgorom mogućom kombinacijom, kako drugčije objasniti. Trenutak kada je već Mitrović uspio proći, da je Anto Babić sa ovom malo zakašnjelom reakcijom dao i kazneni udarac i zaradio žuti karton. Siguran pogodak, egzekucija Vuka je bila u pitanju sa brojem 7. Rijeka je već na 2-0 u 15. minuti. Matej Vuk je strijelac pogotka. Eto, službeno ćemo reći i 14. minuta, ali malo skromnije mogu reći, onako sramežljivo otvaranje Rijeke, ali stvari su vrlo jasne što se tiče nastavka ili ti one polovice od 7. pa do 14. minute, kada je krenulo sa prijetnjama i da su one gotovo i polusituacije iskorištene i pretvorene u pogotke. Uz Mateja Vuka u ovoj 14. službenoj minuti, eto nam i drugi pogodak, odnosno onaj prvi smo pripisali Kući u 7. minuti. I ovo će biti kvalitetno zatvoreno, da. Nikšić je to vratio Ivoru Pandoru, koji to ispucava, izbacuje u auto, očito za Sutjesku. Ovdje na lijevoj strani Lalatović će vratiti prema središnjem braniću Babiću, a ovaj samo predaje Mičunoviću. Pa će on ovako ispucati, potražiti svoje suigrače skroz ispred 16 metara.
Pusti, mirno, mirno, pusti, pusti. Situacija očito zaleđa je bila u pitanju. Točno na poziciji 16, odnosno ispred 16 terca Rijeke. Odlična kombinatorika, ali opet malo previše Petrović. Šteta, malo prije Vuk, sada Petrović. Želja za dokazivanjem je očito prevelika, ali uz ovo vodstvo 2-0, da kako da se malo i konfornije osjećaju već igrači Rijeke, da osjećaju da su bolja ekipa, da su imali odličnu realizaciju kada je to bilo potrebno, a to je onaj često nedostatak mladim momčadima koje nemaju onu pravu završnicu ili ti koncentraciju za završnicu, što igrači Rijeke uopće nisu pokazali, nego upravo suprotno, kao da imaju već godinama iskustva igranja ovakvih turnira. Nije da nemaju, ali ovo su definitivno pravi počeci. Mohorovičić, okomita dubinska lopta koja će završiti ponovo kod Mićanovića. Darko Mićanović do Ante Babića, ovaj pak sa svojim stoperskim parom kombinira. Sutrašnji dan nam otvara Osijek što se tiče utakmica od 10 sati ujutro kao i danas. Danas su Dinamo i Olimpija krenuli od 10 ujutro. Osijek igra protiv Vardara svoj dvoboj. Osijek to koji je danas odigrao neodlučeno sa Sarajevom. Osijek je zabio pogodak iz kaznenog udarca, Sarajevo je povelo preko Derviševića u 15. minuti, a Gagulić je iz kaznenog udarca poravnao za Osijek na 1-1. Zagreb i Željezničar su isto tako odigrali jednu odličnu nogometnu partiju, kompetitivnu, izjednačenu, moramo reći, možda malo konkretniji Željezničar u nekim situacijama, ali opet Haris Kolar je postigao pogodak prvi za Željezničara, onda se Zagreb uspio vratiti preko Davida Đuraka. Đurak je bio fenomenalan na tome dvoboju, rastrčan, razigran u puno prilika, onda u 29. je jednu takvu pretvorio u pogodak. U jednoj solo akciji izašao sam pred vratara Mladinu, inače Đani, odnosno Đani Mladina, tako je, da, 1-1, i David Đurak je pospremio to, imao je mirnoću u završnici za Zagrebovih 1-1. Posljednjih 10 minuta prvoga dijela, Etno selo Stanišić, gdje ćemo biti okom kamere svaki dan, ispratiti 5 dvoboja na ovome terenu, od 8 koliko se igra na ostalim terenima, u potrebi su i Velika Obarska i Janja i Johovac. Malo nespretna lopta unazad, čujemo kako govori trener leđa kući da čuva svoje leđa, i sačuva je, predao je svome suigraču. Ovdje puno slobodnog prostora, ostaje na desnoj strani, čeka loptu pak Bošnjaković. Ponovo ovdje Mitrović, vrlo rastrčan, odličan u posjedu lopte Mitrović, jako dobro se gradi kao što smo primijetili i vidjeli. Ovdje dupli pas se traži i na kraju Nikšić nije dobio povratnu loptu da istrči u prostor sa loptom, u prostor 16 metara, uspije to
očistiti branić Sutjeske. Da vidimo ovaj pritisak, da li će uroditi plodom, hoće. Ne zadugo, ipak kontroliraju ovako loptu igrači Sutjeske, opet ovdje na lijevoj strani se traži prolaz i prodor, gdje dobro Bošnjaković zatvara stranu. Bošnjaković je upravo taj koji će ubaciti nazad u igru. Prvo izdanje turnira, kako sam rekao, 2014. godine. Kategorija mladića je bila do 14 godina. Dinamo je bio pobjednik sa 3-1 u finalu protiv OFK Beograda. U polfinalu su svladali Crvenu zvezdu. Nakon 11 teraca, serije 11 teraca, Dinamo je bio bolji u tom polfinalu. A onda je i odigrao jednu prekrasnu nogometnu partiju za titulu pobjednika turnira prijateljstva. Ovo je treće izdanje turnira koje će sigurno prerasti u tradiciju, kako kažu organizator i začetnik ove akcije, Savo Milošević i mnogi drugi poznati nogometaši s ovih prostora. Uvjeti su takvi da nakon odlaska, nakon 7 dana igre ili ti, možemo reći, 5 dana traje tur, 7 dana boravka ovdje, da nikome od igrača neće faliti niti vlas sa glave, koliko su maženi i paženi ovdje. Kreator igre, očito Mohorovičić, kapetan Rijeke, ako sam uspio dobro primijetiti da Mohorovičić ima kapetansku vrpcu, da je on taj koji je motor momčadi, koji kreira, koji daje te lopte sa očima. Rekao jesam, sjeveroistok Bosne i Hercegovine gotovo na tromeđi, onako kako bi rekli klasično, nije daleko niti Srbija, nije daleko niti Hrvatska, nekih 320 km ne zračne linije, nego cestovne linije od Zagreba je udaljen ovaj prekrasan sportski kompleks. Da vidimo da li je ovo Mitrović lijevom nogom pokušao ovako zavrnuti, tražiti onaj gornji kut, gornji desni kut vratara Mičanovića, ali vidjeli smo da je nedostajalo malo više preciznosti da je to završilo, ali svakako jedan dobar pokušaj, hrabar pokušaj Mitrovića. Kreacija Sutjeske nekako nema tu u sredini tog veznog reda koji bi malo povukao, prebacio ovu igru posljednje linije, eto, ovako prebacivanje veznog reda, da, što smo primijetili, opet vidjeli da igrači Sutjeske pokušavaju, ali da onog klasičnog pravog veznjaka nemaju koji bi napravio jednu kreaciju i povukao svoje. Ovdje Božović ipak nije zaradio ovaj aut, nego Kući sada vodi, Kući je potegnuo, predao ovdje Bušnji. Bušnja do Mitrovića, ali Mitrović u odskakivanju ipak gubi loptu, kako je požrtvovao Mitrović. Ovo je strašno lijepo vidjeti da kako mladića koliko se bori. Vidjeli jesmo sada kako Zdravko Šimić traži od svojih igrača da visoko stoje, da rade taj pressing, da jednostavno Sutjeska nema ideju kako iznijeti loptu sa svoje polovice, ali ovdje je bio prekršaj na kraju, tako da će morati Kući samo dati loptu.
jednom od igrača Sutjeske traži Elvenin Topuzović da se vrati još ta lopta prema nazad, da se izvede ispravno ovaj prekršaj, ovaj slobodan udarac. Vodeći momčadi po grupama, Crvena zvezda u grupi A sa 3 boda, Partizan u grupi B sa 3 boda i Vojvodina u grupi C sa 3 boda. U grupi C su još Dinamo Zagreb, Olimpija i Velež. Da vidimo ovu kombinaciju, Mitrović, krasno Mitrović, ali dvostruko zatvaranje Mitrovića. Eto ga dolja! Često s loptom, puno s loptom, kao da se lopta lijepi za Mitrovića. Da vidimo ovdje ovaj pokušaj Kućija, pokušao je nekako prevariti ovu posljednju liniju obrane, ali onda i Mićanović ovoga puta dobro stoji, nije daleko otišao sa svojih vratiju kao kod onog prvog pogotka, gdje baš i nismo primijetili Mićanovića što uopće traži na rubu 16 metara, ali zato je primijetio Jozef Kući i lobao golmana Sutjeske i upisao Rijeku sa vodstvom od 1-0 u 7. minuti. U 14. je to poduplao, bi rekli Matej Vuk sa svojim pogotkom. Posljednje 2 minute ovog prvoga dijela, mirno i stabilno Rijeka za sada i rezultatski i na terenu, gotovo da Sutjeska i nije imala pravu priliku. Rijeka sutra igra sa Slobodom. Slobodom iz Tuzle, koja je danas poražena, doživjela zapravo najveći poraz, 1-8. A da kako OFK Beograd će igrati sa Sutjeskom. Lalatović će ubaciti ovdje iz auta, da vidimo do kuda, do svoga su igrača ovdje na rubu kaznenog prostora, ali onda jedna povratna lopta koja je završila u autu za Rijeku. Tamo će Bošnjaković po loptu, posljednja minuta regularnog dijela, mislim da neće biti sudačkog dodatka vremena, jer Elvedin Topuzović nije imao previše probleme niti oko suđenja, niti oko spornih situacija i onaj kazneni udarac da kako je bio čist, gdje je Anto Babić dobio i žuti karton, a onda Matej Vuk pogodio sa 11 metara. Odlična reakcija Bušnje. Bušnja može jedan na jedan utrčava ko bi drugi nego Mitrović na ovoj desnoj strani, raspoloženi Mitrović, ali malo mu je pobjegala lopta, tako da nije problema bilo za Antu Babića da ovo počisti, ovoga puta čisto bez prekršaja. Ovo je 30. plus minuta ovoga dvoboja, mislim da će Elvedin Topuzović odsvirati kraj nakon što lopta uđe u prostor. Dakako, jedna odlična partija Rijeke, malo skromni početak Riječana, ali onda su se uspjeli oporaviti i to sa dva pogotka povesti svoju momčad kao ovom mirnom odmoru. Jozef Kući u 7. i Matej Vuk iz kaznenog udarca u 14. minuti za rezultat Rijeke i Sutjeske od 2-0. Kratka stanka, 10 minuta, poštovani gledatelji, pa smo ponovo slikom u etnoselu Stanišić u nastavku dvoboja. Thank you.
Lijep pozdrav još jedan put, poštovni gledatelji Sport kluba, eto u pravo vrijeme smo se uključili, tamo je glavni sudac Elvedin Topuzović označio mladićima da krenu sa centra, igračima Rijeke, ali već je lopta kod igrača Sutjeske. Što se tiče ovog nastavka, drugih 30 minuta, očekuje nas definitivno uzbudljiva borba koju smo vidjeli u prvome dijelu za nadmoć Rijeke, konkretnije situacije, realizacije Riječana. Definitivno uspjeh, pogotovo onaj lob Kućija koji je stvarno bio prekrasan u 7. minuti utakmice kada je Jozef Kući pogodio i prebacio istrčalog vratara Mičanovića, vratara Sutjeske za tih 1-0 u 7. A nakon 7 minuta još jedno slavlje ili ti u 14. iz kaznenog utarca Matej Vuk je pogodio mrežu, taj desni donji kut vratara Mičanovića. U toj situaciji Anto Babić je napravio jedan čisti prekršaj za kaznu koja je slijedila i taj pogodak Mateja Vuka. Ovdje se malo nespretno Bošnjaković sam sebe očito počkaljio i prevrnuo, odnosno pao na travnjak, tako da je ovo dodavanje otišlo u aut za Sutjesku, ali opet su Riječani preuzeli kontrolu za kratko ovdje do Božovića. Božović da je svome su igraču na istoj strani i bit će i dalje napad Sutjeske. Nismo službeno dobili obavijest da li je bilo nekih promjena. Evo prilike za Sutjesku, izrodila se sa... Još! Vidimo da li će biti reakcije, da hoće. Dvojac iz Rijeke uspio to, ali ne. Čisto predati ovu loptu, tako da Sutjeska ostaje na polovici Rijeke. S ovim ranim prijetnjama, misli da je ovdje, tako je strijelac pogotka Matej Vuk sa brojem 7. Ovoga puta out za Rijeku. Nitko se ne nudi od svih igrača, osim ovdje Bušnja koji će izvesti aut, malo po malo izgurati igrače u plavome na njihovu polovicu, pogurati, a onda krasno oslobađanje ovdje Mitrovića. Mitrović vara dva igrača. Podvalio je ovu loptu Bušnji, ali nekako kao da je krivo odskočila ta lopta. Ovdje je Kući promašio jedan šut sa svojom lijevom nogom. Evo vidjeli jesmo kako je to izgledalo, kakav promašaj Kućija koji je vrlo precizno pogodio sa lobom. A ovdje je Mitrović vara dvojac, gura Bušnja, Bušnja jednostavno promašuje čisti šut prema vratima, tako da je završilo eto nažalost skromno i pokušaj Bušnje i pokušaj Jozefa Kućija. Denis Bušnje u pitanju, isto tako rastrčana osmica Rijeke, kao i za pohvalu Josip Mitrović koliko toga je odradio u prvom dijelu i odlično nastavio u ovome drugome na toj desnoj strani. Prepoznatljiv Jasmin Hadžisaku ovdje u kombinaciji zadnje linije, malo i on krenuo prema napred, ostavljajući iza sebe Mateja Vuka, ali da vidimo da li je to zaslužen korner za Rijeku. Vratit će se Jasmin Hadžisaku tamo gdje je njegovo mjesto, a ovdje ide po loptu Denis Bušnja. U fokusu, da, Josip Mitrović, strijelac pogotka Jozef Kući na našim ekranima i on će u 16 metara. Prebačeno tamo na drugu vratnicu, mnoštvo igrača u zgusnuto ispred vratiju. Onda lagani prolaz, nije uspio ovo počistiti, ako sam dobro vidio Hadžisaku, tako da Sutjeska sada prijeti i evo prave reakcije Ivora Pandura. U prvom dijelu Ivor Pandur je imao pravu reakciju, jednu jedinu, kada su igrači Sutjeske uputili udarac u okvir gola. To je sve i pravo postavljeni Ivor Pandur je zaustavio taj udarac bez nekih većih problema.
Denis Bušnja do Mateja Vuka, da vidimo da li okometa lopta ide do Bušnje, ide, ali ovo je peta utakmica na ovome terenu, možda je malo i dobio teren, onako nije više to potpuno ravna površina kakva je bila u uvodu u otvaranju od 10 sati Dinama i Olimpije. Vidjeli smo koliko puta ovako odskače nezgodno i vara igrače ta lopta. Vrati, vrati! Igrače, igrače! Sada Sutjeska prijeti da vidimo kako, ne li sa kornerom ili gol autom, ne sa gol autom, na kraju Božoviću bježi ova lopta, kombinacija Ratka Božovića. Poneki igrači Sutjeske, eto službeno moram primijetiti, jednostavno na dresu piše jedno prezime, onda po službenim papirima koje smo dobili je drugo prezime, što nismo primijetili kod ostalih ekipa, ali eto kod Sutjeske iz Nikšića jesmo da se baš ne podudaraju ta prezimena sa onima što vidimo na terenu, no eto probat ćemo uhvatiti taj ritam ili ćete nam oprostiti barem za ovaj prvi susret, a onda u drugome vidjet ćemo kako će biti službeni dopis i popis tih igrača koji jesu ovdje. Za Rijeku smo spomenuli, možemo još jedan put, Pandur Hadžisaku, Nekić, Nikšić, Bošnjaković, Vuk, Buš, Matošević su igrači na klupi. Mislim da je kod igrača Sutjeske sa brojem 14 ušao Šofranac, a izašao Drašković, ako smo to dobro primijetili, odnosno 14-ica za devetku. Samo kažem, grafike nema, službeno nema, pa onda čvrsto je držao ovdje Hadži Saku svoga suparnika i malo više i za dres potegnuo, tako da je bio čisti prekršaj koji je vidio sudac. Evo vidit ćemo iz ovog kuta da točno se vidi potezanje. Elvedin Topuzović je očito na signalizaciju svoga asistenta Mirze Čejvanovića svirao taj prekršaj. Nikšić sa brojem 17. Da, definitivno, eto, još jedan primjer da uopće broja 17 u službenoj papirologiji Sutjeske nema. Vidjeli smo malo prije na leđima broj 17 i Nikšić potpis prezimena, no dobro. Ovdje je Petrović sa loptom. Petrović, odličan prolaz Petrovića, međutim nije uspio prevariti Mićanovića, prebaciti na druga vrata, tamo je bio s one strane, ako sam dobro vidio, Mohorovićića, ali završilo je točno u rukama vratara Sutjeske. Ovdje Nekić radi jedan profesionalni prekršaj, Ivan Nekić nije dozvolio suparniku da se otrgne, da se odvoji sa loptom. Odlična i sigurna Rijeka, barem u toj fazi obrane. Sutjeska nema previše prilika niti ulaska u tih 16 metara. Jozef Kući je došao po loptu ovdje, prebaci opet na desnu stranu do Josipa Mitrovića. Spomenuo sam sutrašnji raspored utakmice koje kreću u 10 sati ujutro kao i današnjeg dana. Osijek i Vardar otvaraju dan, u podne igraju Rijeka i Sloboda iz Tuzle, ali i na stadionu Janja. A u Velikoj Ubarski
Velika Obarska u podne, Kofka Beograd i Sutjeska, a u etno selu Partizan i Sarajevo. Tu će biti, dakako, taj dvoboj uživo na našim kanalima. Po 13.45 Zagreb sa budućnosti, igra na Velikoj Obarski u etno selu Dinamo i Velež. I tu ćemo, dakako, biti okom kamere pratiti Dinamo i Velež u tome dvoboju. Da vidimo ovaj udarac izvana, nije to na kraju bilo dobro. Pokušao je ovako Jasmin Hadžisaku, ali opet vraća se na svoju poziciju. Dinamo i Velež od 15.30, Crvena zvezda Željezničar i 17.30 Vojvodina i Olimpija završavaju ili ti zatvaraju taj drugi dan nogometne akcije turnira prijateljstva u Bijeljini. Ili ti u etno selo Stanišić, koji je domaćin ovoga turnira već treću sezonu za redom. Da li je Leon Petrović napravio prekršaj? Da, tako kaže sudac, da je Leon Petrović napravio taj prekršaj u napadu, a ovdje će biti prve izmjene očito na ovome dvoboju, da vidimo koji kako. Eto, sa brojem 17 igrača kojeg nemamo na službenoj papirologiji, znači Nikšić, kako sam rekao, ulazak sa brojem 16 je u pitanju Mirkovića sada. Da, ispričavam se, ja, da kako, potpis igrača je onda... Očito nema na dresu, kako sam primijetio danas da neke momčadi imaju, onda sam mislio da je to igrači Sutjeske iz Nikšića imaju te potpise, ali da kako da se desio nesporazum. U onom dvoboju Zagreba i Željezničara vidjeli smo igrače Željezničara koji imaju prezimena na dresovima, pa je puno lakše ispratiti i vidjeti o kojem igraču se radi. Ali opet kažem, broja 17 službeno nema u papirologiji, tako da ne znamo prezime. 16% i to je potpisan Mirković. Hadžisaku do Petrovića. Četrta minuta ovoga dvoboja. Još uvijek stojimo kod ona dva pogotka, upisana dva pogotka Jozefa Kućija i Mateja Vuka iz kaznenog udarca. Evo promjeni kod Rijeke. Sa brojem 17 ući će Matulja, izaći upravo Leon Petrovića. Matija Matulja umjesto Leona Petrovića u igru. Primijetio je tamo istrčalog u prostor svoga suigrača, međutim nije uspio najbolje zahvatiti ovu loptu, prebaciti tu crtu obrane Sutjeske. Vuk daje u sredinu, ali ovdje Kući gubi loptu, Kući... Vrlo dobro izlaze, stvarno igrači Rijeke odmah sprečavaju ovu kontru ili ti polu kontru Sutjeske ako to krene u tom smislu ta akcija. Eto, već su igrači Rijeke na lopti i krasno se brane definitivno. Ovdje je brža lopta bila od Vuka na kraju. I Vuk čisto oduzima loptu, ovdje može biti otvorena prilika za jedan udarac izvana ili ne. Josip Mitrović ovako pokušava prevariti svoga čuvara. Lopta je stigla do Mohorovićića. To
To ćemo na sredini drugoga dijela, ispričavam se, drugi dio je u pitanju da kako, 15. odnosno 16. minuta akcije. Primijetili jesmo da se igra besprekorno, kontinuitet, nema ovakvih mini prekida ili ti ozbiljnijih prekršaja, čisti fair play, sloboda igre u pitanju u kojoj se Rijeka malo bolje snalazi. Prekršaj na Vuku. Sedmica na sedmici, to bi trebao biti Božović. A eto, službeno za ovaj susret piše Božović, a u popisu igrača koji su stigli ovdje, Balša Bajović je potpisan sa brojem 7. Zato je teško, kažem, pohvatati sve igrače Sutjeske i nadamo se da će se to, da će to službene stranice odraditi za sljedeće kolo ili ti sutrašnje kolo koje slijedi. Hadžisako i Vuk često mijenjaju te pozicije i odlično se nadograđuju. Ako Hadžisako krene prema naprijed, taj je lijevi bočni, onda lijevi krilni igrač Vuk ostaje iza braniti svoj prostor. Da vidimo kako će Bušnja odraditi ovaj ubačaj iz kornera. Denis Bušnja na prvu vratnicu, tako da nije bilo problema za igrače u plavo-bijelim dresovima. Malo više prostora za igrače Sutjeske, ali već 5-6 igrača u bijelim dresovima, za razliku od dva u plavo-bijelim. Dosta skromno su se ovdje igrači iz Nikšića i otvorili, tako da ovdje će biti sada prilike da vidimo Kučija. Malo previše razmišljao Kuči još jedanput, dobio novu priliku Josef Kuči, a onda daje do Vuka. Matej Vuk opet do Kučija, opet previše razmišljanja, jednostavno nema one signalizacije da neko pristiže iza leđa, izgubljena lopta i krasna prilika. Mislim da je bilo ovdje prilike s obzirom na otvorenost igrača Sutjeske u ovoj situaciji. Nino Mohorovičić predaje do Denisa Bušnje, a ovaj pak pod pritiskom Mateja Vuka izbacuje igrač sa brojem 6. Rastko Božović. Dobro, lopta Mohorovičića, odličan potez, ali Josip Mitrović za malo neprecizan. Gađaju je šutira u ovaj bliži kut, nije to bilo tako loše. Nino Mohorovičić, kapetan Rijeke, do Josipa Mitrovića koji odmah na prvu tuče, a vidjeli smo tamo Matiju Matulju da je čekao svoju priliku, ali nije dočekao. Još jedna promjena u Rijeci. Jozef Kući napušta teren, Mateo Jurešić će u igru. Jozef Kući je otvorio golijadu koja je trajala, ajmo reći, tih 7 minuta, s obzirom na stanku od 14. da nema pogotka, ali Jozef Kući je pogodio onaj krasan lob u 7. minuti, Matej Vuk iz kaznenog udaraca i to je taj rezultat koji još uvijek imamo. Matulja na poziciji Jozefa Kućija, trebalo bi to biti tu sredina terena. I evo njegove prvog dodira sa loptom i odno otvaranje Mateja Matulje. Krasno se gradi ovdje Vuk, ali gubi loptu ipak. Leža, leža, leža.
Hađi Saku do Nekića, Nekić do Bušnje. Vrlo kvalitetna Rijeka. Uvijek ima tih malo više dodavanja za razliku od igrača Sutjeske koji nakon prvog, drugog uglavnom gube loptu. Osjeća se ta razlika. Bošnjaković, Bošnjaković sada vuče, da li bi tu trebao biti Vuk? I je Vuk, Vuk se priprema na udarac, ali pokušao je da kako asistirati ovdje na lijevu stranu, ali evo završilo je to sa ipak polukontrom Sutjeske. Nema prekršaja, kaže Elvedin Topuzović. Jako dobro raspoloženi momci iz Rijeke, iz nogometne škole Rijeke, gdje definitivno u ovoj prvoj predstavi stvarno kako spašavanje smo sada vidjeli. Matulje, bravo za ovaj pokušaj. 52. minuta je dvoboja. Spomenuo je jesam prolazak skupine, da će se gledati onaj prvi kriterij, ako su momčadi sa istim brojem bodova, gleda se prvi kriterij, međusobni omjer, ko je koga pobjedio, ako su identični, onda se gleda gola razlika, a ako je to identično, onda se gleda broj postignutih pogodaka. I ovdje je riješena vrlo lako ova opasnost za Rijeku, koja možda to i nije bila takva. Onda se gleda broj postignutih pogodaka, ako je to identično, onda će se ždrijebom odlučiti tko prolazi skupinu i tko odlazi u polufinale. A i C skupina i B i D se križaju u danu polufinala. Ovdje je stradao tko? Ako sam dobro vidio, Nikšić sa brojem 5. Igor Nikšić je ostao ležati na travnjaku. Ukazivanje pomoći van granica igrališta, tako da se ovaj dvoboj nastavlja u 53. minuti. Možda ovako, ove susrete koje smo uspjeli vidjeti u današnjem danu, definitivno susret sa najmanje prekršaja i uopće prekida u bilo kojem smislu ovoga dvoboja. Kontinuitet igre, konstantno se trči. Sa malo više, odnosno podosta više akcija Rijeke, koji su uglavnom na polovici Sutjeske. Toni Bošnjaković, vraćeno do Tonija Bošnjakovića, a ovaj će opet do Denisa Bušnje, koji je to krasno zavrnuo. Bajović je počistio na kraju. Da li to Ivan Nekić? Ivan Nekić odličan, rastrčan, ne dozvoljava jednostavno. Da vidimo da li će dobiti sada upozorenje Ivan Nekić zbog ovoga starta, ali jednostavno požrtvovan na svakoj lopti koja krene prema njegovom vrataru Ivoru Panduru. Vrlo brzo Ivan Nekić dobro postavljen. Nove izmjene u Rijeci, tko ulazi? Hrvoje Smolčić sa brojem 15. Očito zbog ozljede Igora Nikšića. Ovo su te akcije Ivana Nekića. Najvjerojatnije, kažem, zbog Matej. Vuk je izašao, Hrvoje Smolčić ušao. Vito Šegon sa brojem 16 je u igri. Igor Nikšić, znači ipak je ona kombinacija Vito Šegon umjesto Nikšića. Dva igrača Rijeke su promijenjena, ali Igor Nikšić je ostao ležati tamo gdje mu je ukazivana povoć. A eto, Ivan Nekić je ipak požutio, dobije žuti karton zbog ovoga starta. Moramo i tu reći, igrači koji dobe dva žuta kartona u grupnoj fazi natjecanja, ako se zadrže na ta dva u polfinalu, dakako, ako momčad stigne u polfinale, brišu se ti žuti kartoni, ali ako igrač ima tri žuta, onda neće vidjeti polfinale ili neće zaigrati polufinale. Iako momčad se dakako dočepa dana polufinala, što će reći tri žuta kartona, onda ide isključujuća utakmica u polufinalu, a ako su dva u pitanju, onda se za polufinale briše.
56. minuta ili ti posljednjih 5 minuta je u tijeku dvoboja u Etno selu. Stanišić, glavni nogometni teren gdje će se odigrati polufinale i finale, je svečana završnica, kako i otvaranje ovoga turnira. Danas Dinamo i Olimpija su otvorili sa 1-1. Dinamo je odradio jedan spas u 61. minuti dvoboja. A gledajući ovako grupu, definitivno možemo zaključiti da u ovoj grupi D je izraziti favorit OFK Beograd zajedno sa našim igračima iz Rijeke, koji su odlično odigrali u ovu nogometnu partiju i nastavljaju i dalje. A u trećem kolu zapravo u ovoj grupi igraju te dvije ekipe, Rijeka i OFK Beograd. I to će biti onaj susret koji se igra od 13 sati, za dva dana od 13 sati. Polako, kod mene je ovdje, kod mene je ovdje. Broj 50. Spomenuli jesmo da je Dinamo uzeo prve sezone titulu kada su nastupali igrači do 14 godina. Prošle godine Crvena zvezda je svladala Vojvodinu u finalu sa 1-0 pogotkom Mihajlovića. Tako da Crvena zvezda brani titulu. Krasna reakcija ponovo Ivora Pandura. Odličan i siguran na vratima Rijeke Ivor Pandur. U tih malo akcija koliko je trebalo biti, ostati koncentriran. I evo prolaska lopte. Međutim, kao da je očekivao je Hrvoje Smolčić da će to igrač Sutjeske pokupit, uzet. Nije se desilo. Mislim da je Rastko Božović propustio tu loptu, ali nije iskoristio tu situaciju na kraju Hrvoje Smolčić. Može. Sa brojem 50. To smo sigurni da je Babić. Luka Babić, a Ivan Toljić je napustio teren. Balša Bajović, još jedna izmjena je napustio, a Balša, njegov imenjak Bulajić je u terenu i ovdje ulazak Matoševića smo vidjeli za kratko. Da, Matošević umjesto Josipa Mitrovića, Aleksandar Matošević, kao što vidimo, će dobiti priliku za igrati i osjetiti malo ovaj ugođaj u sada već i predvečer je u Bjeljini ili ti u Etno selo Stanišić. Je sunce na zalasku i današnji program da kako na zalasku, kažemo, ovo je osma utakmica prvoga dana. Eto, još jedan put prilika da spomenemo rezultate. Dinamo Olimpija 1-1, Osijek Sarajevo 1-1, Vojvodina Veleš 4-1, Crvena zvezda Budućnost 6-0, Zagreb Željezničar 1-1, OFK Beograd Sloboda iz Tuzle 8-1 i Partizan Vardar 3-1, to je prethodnih 7 susreta, ovo je 8. aktivni, ali za kratko aktivan, jer je upravo glavni sudac Elvedin Topuzović označio kraj igračima da
krenu u slačionicu. Rijeka je potvrdila bolju igru sa ranim pogocima. Jozef Kući jednim krasnim lobom u 7. minuti i onda 7 minuta kasnije egzekucija sa 11 metara Mateja Vuka za krajnji rezultat koji je, a to je uspješan start Rijeke u ovogodišnjem izdanju turnira prijateljstva. Rijeka 2, Sutjeska 0, da kako, ovo je i lijepa pozivnica, ovi današnji događaj i nogometne akcije, da sutra ponovo budete uz kanale Sport Klub Televizije kada ćemo od 10 sati ponovo krenuti u akciju susretom Osijeka i Vardara. Eto, srdačan pozdrav, do sljedećeg druženja.